Europskog odvjetnika. Naravno da trebamo imati. Da, nije, da nemamo europskog državnog odvjetnika, da nemamo, ne bi znali za aferu Gabrijele Žalac, ne bi znali za mnoge afere. Vidjeli smo kako se Andrej Plenković uplašio kad su počeli kod Nine Obuljen malo istraživati, gdje je stao pred vas i rekao, nije to europski novac, to je hrvatski novac. Znači, što znači to? Ako je to hrvatski novac, mi smijemo krast i nećemo odgovarati. To je Andrej Plenković, to je njegova svita kako oni vode Hrvatsku, ali ako je europski novac, mi tu nemamo utjecaj na, na tužiteljstvo i vjerovatno će neko od naših završiti sa kaznenom prijavom. Trebamo imati to, nažalost, sa ovakvim koruptivnim HDZ-om, mi moramo imati nekoga, kamo sreća da ih imamo više u nekim drugim institucijama da kontroliraju što stvari. Znači, ne vjerujete samo našem državnom odvjetništvu? Naravno da ne vjerujemo, pa pokazalo se do sada tisuće puta, ne vidim razlog zašto bi vjerujemo.